Dobar dan, moje ime je Igor Miošić i bit ću vaš vodič kroz tematsku jedinicu Aristotelova metafizika u sklopu teme metafizika, odnosno ontologija. Za praćenje ove prezentacije, osim onoga što već posjedujete, bit će vam potreban pribor za pisanje, ali i spremnost na razmišljanje. Pa krenimo. Na slajdu pred vama su dva pitanja. Molim vas da ih pažljivo pročitate, pa da onda na njih pokušate ponuditi argumentirani odgovor. Dok razmišljate i formulirate odgovore, pauzirajte video, pa ga ponovo pokrenite za 5 minuta, znači predviđeno vrijeme za ovu aktivnost je 5 minuta. Evo nas natrag. Vjerujem da je odgovor koji ste dali prvenstveno ovisi o vašem razumijevanju pravokutnog trokuta. Što je dakle pravokutni trokut za vas? Ako ste odgovorili potvrdno, naime, da bi odnos iskazan Pitagorinim poučkom vrijedio i kada pravokutnih trokuta uopće ne bi bilo, kao ostalom niti bića koje bi taj odnos mogla spoznati, za vas pravokutni trokut nije trokut kojeg vidite na slajdu, nego njegovo idealno određenje iskazano čuvenom Pitagorinom formulom. Forma pravokutnog trokuta iskazana jednadžbom za vas je vječna, nepromjenjiva, i kao takva u cijelosti neovisna u svom postojanju o postojanju bilo kakvih pravokutnih trokuta u materijalno osjetilnom svijetu. Osim toga, postojanje idealnog trokuta neovisno je o postojanju nekih svjesnih subjekata, recimo ljudi, koji bi tu savršenu i netjelesnu formu mogli umom spoznati. To bi bio odgovor takozvanog objektivnog idealizma, odnosno točno onakav odgovor kakvog bi dao na to pitanje i Platon. Ako ste međutim odgovorili niječno, za vas je pravokutni trokut ono što vidite na slajdu kao crtež. Dakle, ono što se nalazi u materijalno osjetilnom svijetu. Bit tog vidljivog, pojedinačnog pravokutnog trokuta zapisana je matematičkim jezikom kao a na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. A za vas je postojanje stvarnih, dakle u osjetilnom svijetu prisutnih pravokutnih trokuta, poput baš ovoga na slajdu, pretpostavka temeljem koje možemo spoznati taj općeniti oblik pravokutnog trokuta, odnosno njegov bit, i eventualno je zabilježiti u nekom jeziku, kao što smo to mi napravili ovdje sa a na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. Za vas ta bit ne prethodi pravokutnom trokutu, a niti bi gdje moglo ostati zbiljskom nekakvim čudesnim nestankom i zadnjeg pojedinačnog pravokutnog trokuta iz materijalno osjetilnog svijeta. Ukoliko vaš odgovor nalikuje ovom potonjem, odgovorili ste onako kako bi na to pitanje odgovorio Aristotel. Nakon ovog malo podužeg objašnjenja, razmislite o svom prvotnom odgovoru još jednom. Ostajete li pri njemu? Ako da, zašto? Ako ne, obrazložite zašto ste promijenili mišljenje. Predviđeno vrijeme za ovu aktivnost je također 5 minuta, pa se vidimo. Evo nas natrag, idemo dalje. Isto pitanje koje smo postavili za pravokutni trokut, sad ćemo postaviti za pravednost. Na prethodnom slajdu smo se upoznali s načelno dva tipa odgovora na to pitanje. Jedan Aristotelov i jedan Platonov. Zaustavite sada video i promislite koji vam se od ta dva odgovora čini uvjerljivijim kada je u pitanju pravednost i naravno zašto. Kao i do sada, predviđeno vrijeme za aktivnost je 5 minuta. Ako je rani odgovor na to pitanje zapravo ovisi o vašem razumijevanju pravokutnog trokuta, ovdje će ovisiti o vašem razumijevanju pravednosti. Stoga se pitajmo što je pravednost. Je li pravednost jedan iskustveni čin, kao kada recimo odlučimo sa svim učenicima u razredu podijeliti čokoladu, a ne samo sa onima koji su nam simpatični? Ili je to pojam kojeg razumijemo, ili barem mislimo da razumijemo, pa onda i definiramo, kao primjerice jednak ima jednak. Ili je pravednost jedno idealno, savršeno i vječno određenje
posve neovisno o bilo kojem praktičnom činu ili razumijevanju pravednosti. Drugim riječima, je li pravednost nešto što je opis ljudskog djelovanja, ili je to pojam u ljudskom umu, ili je poput onog pravokutnog trokuta od malo prije u Aristotelovom smislu prvenstveno ideja. Nema sumnje da je Platonu bilo naročito stalo do toga da ne samo matematičkim pojmovima, nego i pojmovima praktične filozofije poput pravednosti, da ontološko utemeljenje, tako da ih može razumjeti kao vječna, savršena i nepromjenjiva bića. Argumentacija u korist realnog postojanja neke idealne pravednosti, koju bismo onda mogli dokučiti čistim umovanjem, koja se dakako ne vidi, a koja je neovisna o pravednom djelovanju, pa također i o poimanju pravednosti, a koja bi uz to još i nametala kriterije izvrsnosti i za djelovanje i za poimanje, čini mi se, međutim, da bi bila poprilično nategnuta. Čini mi se da je upravo suprotno. Da pravednost postoji, onako kako je Aristotel mislio, samo ako postoje ljudi, odnosno njihovi pravedni pojedinačni postupci, kao i misli o pravednosti, te da je pravednost biljska tek kao u njima sadržana, u postupcima i eventualno u mislima. Moguće je da je Aristotelova kritika Platona takva da ne pogađa matematička bića, poput pravokutnog trokuta. No, čini nam se utemeljenom kada su u pitanju ostala bića, naročito bića poput vrijednosti, kao što je to pravednost. Pa pogledajmo pobliže o čemu se radi u toj kritici. Dobro, prvo ćemo spustiti sve što imamo tu na slajdu. Ok, pogledamo lijevu stranu i prisjetimo se. Za Platona je ono zbiljsko, realno postojeće, upravo ono opće, idealno, koje je kao takvo vječno i nepromjenjivo. To je ono što Platon naziva idejom, dok su pojedinačne stvari, u ovom slučaju Sokrat, samo pojave, vrijede kopije u nastojenju da se približe tom savršenstvu. Tvrdnja da je Sokrat pravedan za Platona znači da je Sokrat, ukoliko se za njega uopće može utvrditi da je pravedan, jedna nesavršena, ali ajde ipak dovoljno dobra pojava ideje pravednosti. Sokrat je u svojoj pravednosti promjenjiv i nesavršen, pravednost je vječna, savršena i nepromjenjiva. Ona je tek za Platona ono biljsko. Aristotel odnos općeg i pojedinačnog promišlja na drugačiji način. Za Aristotela je upravo ono pojedinačno ono biljsko postojeće, a to pojedinačno se kao biljski postojeće uvijek pojavljuje zajedno s općim svojstvima kojih je nositelj. Pravednost bismo tako mogli skupa s Aristotelom razumjeti kao jedno opće svojstvo koje Sokrat dijeli sa drugim pravednim pojedincima. Ali to opće svojstvo nema bitak za sebe, kao što bi rekao Platon, neovisno o pojedinačnome biću. Primijetimo da Sokrat ne može biti samo naprosto Sokrat, nešto pojedinačno, ali lišeno bilo kakvih općih obilježja. On, ako je stvaran, mora biti negdje, primjerice mora biti na ulici ili kod kuće. Mora biti nekakav, primjerice mora biti star ili mlad. Ovdje je važno uočiti dvije stvari. Mjesto na ulici i kvalitet star, kao i još neka druga svojstva, opća su svojstva, jer ne pripadaju nužno samo jednome biću, ne pripadaju nužno samo Sokratu. Ali su i slučajna, jer Sokrat ne mora biti na ulici, može biti kod kuće, niti je uvijek bio star, nekad je bio mlad. Takva opća svojstva, koja nisu nužna, Aristotel naziva akcidencijama, a njihove nositelje substancijama. Stoga se biće kod Aristotela pojavljuje uvijek kao pojedinačno biće s nekim općim obilježjem. Nema pojedinačnog bez općeg, ali, a na ovom mjestu kritika pogađa izravno Platona, niti općeg izvan pojedinačnog. Biće je sinteza, substancije i akcidencije pojedinačnoga i općega. Rezimirajmo na pitanje što uistinu postoji, što je biće, Aristotel će, dakle, odgovoriti da je biće sinteza pojedinačnog i općeg.
Nije moguće da postoje opća svojstva bez pojedinačnih nositelja tih svojstava, kao što je nemoguće da bi neka pojedinačna bića postojala, a da ona nemaju nekakva opća svojstva. Ok, sad znamo da je biće jedinstvo pojedinačnog i općeg. Ali zašto neka bića jesu, a neka nisu? Što bića čini bićima? Zašto uopće neko biće jest? Na to pitanje nam Aristotel daje odgovor kroz čuveno učenje o četiri uzroka, što je jedan zanimljiv odgovor koji je i danas intrigantan i poticajan za ontološka promišljenja. Pogledajte sliku na slajdu s lijeve strane i promislite. Zašto je stol na kojem ručate biće? Zašto je? Zaustavite video i zapišite svoje odgovore. Predviđeno vrijeme je kao i uvijek 5 minuta. Nastavimo. Prvi odgovor koji nam se nameće na pitanje zašto je biće uopće, zašto je stol uopće biće, pa je biće zato što je tu u prostoru, vidimo ga, materijalan je, možemo ga dohvatiti i drugim osjetilima. Zamislimo da nema drva, niti uopće takvog materijala od kojeg se može napraviti stol. Bi li bilo stola? Platon bi dekako odgovorio da bi, jer zbiljsko ideja stola uopće nije materijalna. Međutim, za Aristotela biće ne može biti biće ako se ne može odgovoriti na pitanje od čega je. Taj uzrok Aristotel naziva materijalnim uzrokom. Idemo dalje, pravcu suprotnom od kazaljke na satu. Da nema oblik kakav ima, da kako taj oblik je pogodan za ručanje, bi li bilo stola, da je recimo šupalj, pa je zbog toga nepogodan za ručanje, ili da ima tri noge nejednake duljine, bi li to bio stol? Po Aristotelu je za neko biće jednako važno da uz materiju ima oblik, ali ne bilo koji oblik, nego upravo onaj oblik koji ga čini baš tim bićem, a ne nekim drugim. Taj uzrok Aristotel naziva formalnim uzrokom. Naravno, biće nije nešto što bi samo sebi bilo uzrok postojanja. Stol nije nastao sam od sebe. Stoga je legitimno pitanje, bi li bilo stola da ga ne umije nitko napraviti? Da bi neko biće bilo bićem, bilo ga je potrebno zapravo stvoriti. A stvoriti znači bilo ga je potrebno oblikovati u nekoj materiji. Tog stvoritelja Aristotel naziva djelatnim uzrokom, a u našem slučaju riječ je o drvodjelcu ili možda preciznije rečeno u njegovom umijeću. Za kraj zamislimo da ljudi imaju tijelo zmije ili da uopće nemaju tijelo. Bi li tada bilo stolova? Što je to što bi u tom čudnom scenariju nedostajalo, a nedostatak toga bi uzrokovao da stolova zapravo nema. Dakako, u tom scenariju kad ljudi ne bi imali tijelo, stol bi izgubio svoju svrhu. Riječ je dakle o svrsi, razlogu njegova postojanja. Taj uzrok Aristotel će nazvati finalnim uzrokom. To je odgovor na pitanje zbog čega. Svrha je kao jedan od uzroka bića, kao bića, dakle svih bića, ne samo nekih bića, sve prisutna u svijetu. Zbilja je, za Aristotela, dakle, svrhovito uređena. Te stoga Aristotelovu ontologiju smatramo teleološkom, što dolazi od grčke riječi telos, odnosno svrha. Rezimirajmo zadnji slajd, ponovno u odgovoru na što je postojeće, Aristotel će nam reći, dobro, malo prije smo vidjeli to je sinteza općeg i pojedinačnog, a sad vidimo da postojeće mora biti sinteza materije i forme. Dakle, ne postoji biće koje bi bilo isključivo materijalno, a niti biće koje bi bilo isključivo idealno. Ovaj lagano zabrinuti emotikon upozorava nas na to da Aristotel u ovoj zadnjoj tvrdi nije ostao baš dosljedan, no o tome više možda na kakvom satu dodatne nastave ili eventualno na nekim pripremama za natjecanje, a mi idemo dalje. Slijede dva pitanja. Nakon što ih pročitate, molim vas da zaustavite video i zabilježite svoje odgovore na komad papira ili u bilježnicu. Čujemo se opet nakon 5 minuta.
Danas pod pojmom uzroka mislimo samo na jedan od ova četiri Aristotelova uzroka, onaj djelatni, odnosno kauzalni uzrok, pomoću kojega objašnjavamo promjene u svijetu, naročito u takozvanoj znanstvenoj paradigmi, znači u onom nastojanju da se sva bića tretiraju kao materijalno osjetilna, a sve promjene bića kao promjene u materiji. Aristotelova teologija, odnosno vrhovito razumijevanje promjena i cjeline svijeta, u međuvremenu je napretkom znanosti, napose prirodnih znanosti, poprilično izgubilo na ugledu, no ostavimo otvorenim pitanjem da li je to taj gubitak ugleda u cijelosti opravdan. U odgovoru na drugo pitanje valja primijetiti da je svrha kao jedan od uzroka bića, barem po Aristotelu odlučujuća, ne samo kao motiv djelatnom uzroku onome drvodjelcu da uopće krene izrađivati stol, nego je određujuća i za to koju će materiju odabrati drvodjelac, a kao i za to u koju će formu dati toj materiji, kako bi ona zapravo mogla ispuniti, kako bi stol onda mogao ispuniti tu svoju svrhu. Stoga bi se moglo reći da je svrha ontološki prvotnija od ostala tri uzroka. Pa kako iz cjeline Aristotelove metafizike moguće je postaviti tezu da je za biće od njegova četiri uzroka najvažnija moguća i forma, a i o tome bi možda moglo biti više riječi na nekom satu dodatne nastave, mi za to danas ovdje nemamo dovoljno vremena. Upravo smo to znali, što je to što je po Aristotelu u temelju svijeta, što bića čini bićima, to su ta četiri uzroka. Bića su međutim promjenjiva, a to također valja objasniti na najopćenitiji način, tako da ne vrijedi samo za jedno biće ili jednu vrstu bića, nego za svako biće. Dakle, što bića kao bića čini promjenjivima? Možemo reći da su rani filozofi imali podosta problema s tumačenjem promjene. Na ovom mjestu zaustavite video i prisjetite se kako su promjene tumačili Milećani, a kako recimo Anaksagora. Prisjetite se da su neki poput Elejaca promjenu negirali kao privid i time u velikoj mjeri inspirirali Platona na potragu za vječnim i nepromjenjivim bićem. Prisjetite se i te, dakle, elejske argumentacije o nemogućnosti promjene kretanja. Potom nastavite s gledanjem ove video lekcije. Ovaj put predviđeno vrijeme za aktivnosti je malo duže, 10 minuta. Za razliku od Milećana i Anaksagore, donekle uvjerljivo objašnjenje promjene ponudio je filozof po imenu Heraklit, koji promjenu tumači dijalektički pojmom borba suprotnosti. Biće je promjenjivo, kaže Heraklit, jer u sebi sadrži proturječna obilježja. Ono što se u dijalektici naziva tezom i antitezom. Slično kao Heraklit, koji u biće postavlja i bitak i nebitak, što objašnjava onda biće kao nastalo i promjenjivo, i Aristotel u biće smješta dva suprotstavljena momenta. Bića su promjenjiva, smatra Aristotel, jer je svako biće istovremeno i nešto aktualno, ali i nešto potencijalno. Promjena je prelazak iz nekog biću aktualnog stanja u drugo aktualno stanje koje se kao prethodno potencijalno može aktualizirati. Ilustracija na slajdu pokazuje kako je žir aktualno upravo to, žir, a mogućnost da iz žira nastane hrast sadržana je potencijalno već u samom žiru. Promjena se nastavlja budući je u zbiljskom hrastu sadržana mogućnost da iz njega nastane hrastov parket. Dakako, neće iz svakog žira nastati hrast, kao što neće iz svakog hrasta nastati parket. Hoće li se mogućnost nekog bića ostvariti, odnosno koja će se od brojnih mogućnosti aktualizirati, ovisit će o djelovanju ranije spomenutih uzroka. Djelovanjem drugačijih uzroka, žir može postati i, recimo, visoko vrijedna hrana čuvenih crnih svinja koje su poznate po tome da daju najbolji pršut. Zašto je tome tako? Zato što takva mogućnost je sadržana u žiru, naime da bude hrana.
Međutim, u cijeloj priči jedna je stvar sigurna. Ako nešto u biću nije potencijalno, biće to nikad neće ostvariti. Iz žira, na primjer, nikada neće nastati tužna vrba. Ovime smo došli i do trećeg određenja bića po Aristotelu, a to će reći da je biće uvijek sinteza aktualnog i potencijalnog, odnosno aktualnog momenta u tom biću i onoga koje je potencijalno. Dakle, možemo zaključiti da ne postoji biće koje bi bilo posve aktualno, kao ni biće koje bi bilo u cijelosti potencijalno. Tuženi emotikon i ovaj put hoće reći, dakle, da Aristotel nije ostao do kraja dosljedan ovoj tvrdnji. Slijedi nam zadatak, je li tako da ćete zaustaviti video i napišite na komad papira, dakle, navedite neke karakteristike bića koje bi to biće imalo ako bi bilo posve aktualno. Uz to pitanje vežemo jedno podpitanje, kako bi Platon nazvao takvo biće. A drugo pitanje je koliko bi obilježja imalo biće koje je posve potencijalno. Neka i ova vježba traje 5 minuta, pa se onda opet čujemo. Odgovorit ćemo ovako. Posve aktualno biće bilo bi nepromjenjivo jer je zapravo aktualiziralo sve svoje potencije, čime je ukinulo mogućnost promjene. Time bi ono bilo istovremeno i savršeno, a onda samim time i vječno. Što se odnosa materije i forme tiče, to biće više uopće ne bi bilo materijalno i bilo bi čisto idealno. Iz ovoga nije teško uvidjeti da bi to zapravo bila ništa drugo nego Platonova ideja. S druge strane, posve potencijalno biće ne bi imalo niti jedno obilježje, što znači da ga zapravo ne bi niti bilo. Na koncu, možemo učiniti rekapitulaciju rečenog jednom jednostavnom tvrdnjom. Svojim tumačenjem odnosa općeg i pojedinačnog, učenjem o četiri uzroka i razumijevanjem promjene, Aristotel je biće, dakle ono što jest, odredio kao sintezu. Postojeća je tako trostruka zapravo sinteza, s jedne strane sinteza pojedinačnog i općeg, kao drugo sinteza onoga od čega je i kako je, te napokon sinteza onoga što jest i onoga što može biti. Koju će akcidenciju na sebe vezati substancija, koja će se forma ostvariti u materiji, te koja će se potencija aktualizirati, uvijek ovisi o djelovanju preostala dva uzroka, onom finalnom i onom djelatnom. Ovo je izvor korištenih fotografija.